Županijski vijećnik Marko Giljača pozva na svjedočenje u Dubrovačku policiju i to zbog kaznene prijave koju su Srđevci podignuli protiv županije i županijske uprave za ceste. Pa ono prvenstveno što ja očekujem je da se neće ponavljati situacija u kojoj premijer zove glavnu državnu odvjetnicu i raspituje se o nekim slučajevima, pa da se taj model neće prenijeti na niže razine HDZ-a koji svoje koruptivne pipke vazda negdje prosljeđuje. Vladimir Bakić odlazi s čelnog mjesta turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Danas je raspisan natječaj za izbor i imenovanje direktora, odnosno direktorice županijske turističke zajednice i to na mandat od 4 godine. Gradski vijećnici komentirali stanje u dubrovačkom prometu, imaju prijedloge za pješački prijelaz Napilama, iznijeli stav o taksi stajalištima i komentirali prolazak Libertasovih autobusa preko Boninova. Vlada donijela nove mjere protiv poskupljenja goriva. Sutra na pumpama jednake cijene, od srijede izmjene koje se neće mijenjati bar mjesec dana. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. Županijski Srđevci sredinom travnja podignu su kaznenu prijavu protiv županije i županijske uprave za ceste. I to zbog ceste Korčula-Račišće. Županijski vijećnik Marko Giljača prošlog je tjedan zbog svega bio i pozvan na policiju. Što očekuje i koji je njegov stav o rekonstrukciji korčulanske ceste, otkrio je za DU TV. Srđevci ne odustaju od svoje borbe. Nakon što su u veljači otkrili novu, kako kažu, aferu Dubrovačko-neretvanske županije i županijske uprave za ceste, kojoj je na čelu HDZ-ov Ivo Kaštelan, sredinom travnja podigli su i kaznenu prijavu zbog raskidanja ugovora za rekonstrukciju ceste Korčula-Račišće, pa bi priča svoj rasplit trebala dobiti na sudu. Vijećnik Marko Giljača iz redova Srđevaca, koji je uz Igruša Inkovačević otkrio nepravilnosti, pozvan je na svjedočenje. Pa evo, slijedom te kaznene prijave koje smo podigli zbog krivotvorenja isprava i zbog prevare protiv odgovornih osoba od Dubrovačko-neretvanskoj županiji i županijskoj upravi za ceste, prošlog tjedna smo pozvani da damo iskaz od Dubrovačko-neretvanskoj policiji po nalogu DORH-a, koji sad provodi predistražne radnje i naravno donosi odluku o tome da li će podići kaznenu prijavu ili neće. Ko će u konačnici dokazati istinu, Giljača dodaje, teško je prejudicirati. No jedino čemu se nada je da vladajući HDZ, kako navodi, neće nastaviti prenositi koruptivne radnje na lokalnu dubrovačku razinu. Pa ono prvenstveno što ja očekujem je da se neće ponavljati situacija u kojoj premijer zove glavnu državnu odvjetnicu i raspituje se o nekim slučajevima, pa da se taj model neće prenijeti na niže razine HDZ-a koji svoje koruptivne pipke vazda negdje prosljeđuje, već da će državno odvjetništvo uistinu na osnovu činjenica donijeti odluku. I u tom slučaju ja ću pozdraviti koja god bude odluka donesena, da li je to podizanje optužnice ili ne. Samo ono što želimo, to je samostalni rad državnog odvjetništva kao zasebnog temelja jednog ozbiljnog društva. Još sredinom travnja Ivo Kaštelan, koji sjedi na čelu županijske uprave za ceste, tvrdio je kako nije upoznat s kaznenom prijavom. Do danas situacija nepromijenjena. A jedno što sam mogao iz medija iščitati do jutra, to su nas kontaktirali da dam svoju izjavu. Ja ću poći dati svoju izjavu i to je sve što vam mogu reći u ovom trenutku. Dakle, vi niste dobili službenu informaciju da je kaznena prijava podignuta? Ne, nisam. Ja znam s čime sam ja upoznat, a to je da smo dobili odgovor od Ministarstva financija da u biti projekt novi jest odobren, ali da više u toj omotnici nema novaca. Isto tako smo dobili od Europe odgovor da ona više nije nadležna za taj projekt jer je više nema financiranje. Tako svi odgovori su dalje na njima, a sasvim je očito da u biti sve europske projekte koje županija provodi jednostavno nisu sposobni provesti do kraja. No, po pitanju financiranja, Kaštelan i dalje tvrdi kako nema informaciju da financija nema, te ponavlja riječi župana Nikole Dobroslavića, koji je u više navrata istaknuo kako se čeka samo odgovor ministarstva, za koji ne postoji zadani rok. Nije se ništa međutim promijenilo, znači mi smo dobili pozitivno mišljenje od ministarstva mora, prometa i infrastrukture, da je naš projekt prihvatljiv u 100% iznosu financiranja od strane EU fondova i državnog proračuna i čekamo sada samo ministarstvo financija da da svoje odobrenje. Kad ministarstvo da svoje odobrenje, idemo u realizaciju tog projekta.
Giljača pak po tom pitanju ima nešto drukčije informacije. Pa mi imamo i uobičajeno iskustvo da oni barataju sa obećanjima, a mi obično baratamo sa papirima. Mi smo naravno preko prava na pristup informacija poslali upit u ministarstvo i ministarstvo je odgovorilo da novaca nema. A s kojim novcima oni barataju? Uvijek barataju sa našim novcima, odnosno novcima poreznih obaveznika. Da li to rade legalno, to će pokazati ove procedure dalje. Giljača podsjeća i kako potrebu za rekonstrukcijom ceste Korčula-Račišća pozdravljaju od samog početka, no ne pozdravljaju način na koji se ovo provodi, kao ni projekt koji nazivaju rekonstrukcijom, jer je očito da u ovoj priči, dodaje, nije riječ o rekonstrukciji. Turistička zajednica Dubrovačko-neretvanske županije dobit će novu čelnu osobu. Danas je raspisan natječaj za izbor i imenovanje direktora, odnosno direktorice Županijske turističke zajednice, i to na mandat od 4 godine. Obzirom kako je dugogodišnji i aktualni direktor Županijskog TZ-a Vladimir Bakić u nekoliko navrata za DUTV istaknuo kako se više ne planira kandidirati za novi mandat, to bi značilo da će nova osoba voditi Županijsku turističku zajednicu. Posebni uvjeti koje kandidati moraju ispuniti odnose na završen fakultet, najmanje 3 godine radnog iskustva na rukovodećim poslovima u turizmu ili najmanje 6 godina radnog iskustva na poslovima koji odgovaraju stupnju stečene stručne spreme. Zatim znanje jednog i poznavanje još jednog stranog jezika, te znanje rada na osobnom računalu. Uz dokaze o ispunjavanju posebnih uvjeta, prilikom prijave na javni natječaj, kandidat za direktora TZ-a mora priložiti i svoj prijedlog 4-godišnjeg programa rada turističke zajednice. Gradski vijećnici Maro Kristić i Nikša Selman iza DUTV su komentirali situaciju u dubrovačkom prometu. Imaju prijedloge, ali i kritike postojećeg stanja. Grad Dubrovnik čeka konačno usvajanje zakona o izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti prometa na cestama, kako bi se krenulo sa cjelovitom implementacijom sustava nadzora i upravljanja prometom oko povijesne jezgre. Kristić kaže kako je podlogu za rješavanje prometnih problema 2015. predstavio tadašnjoj aktualnoj vlasti s drugom političkom platformom. Smatra kako nedostaje dijaloga među svim dionicima. Priopćenje ima jednu izrazito konstruktivnu namjeru da se svi dionici koji sudjeluju u prometovanju oko grada pozovu još jedan put na zajednički sastanak, jer postoji dio njih kojima nisu jasna pravila, odnosno za koja pravila još uvijek nisu uređena. Osvrnuo se i na prometovanje Libertasovih autobusa, koji i za iskrcavanje gostiju s kruzera mogu proći preko Boninova do Pila, dok to taksistima nije omogućeno. Ja bih bio najsretniji, odnosno most bi bio najsretniji kad bi se mogao vratiti onaj režim da taksisti mogu ići znači istim putem kao i Libertas, dakle putem niz Boninova. Pretpostavljam da to predstavlja problem, jer onda se harmonika, veliki autobus, ne može okretati na platovu Pila, jer se stvara prevelika gužva. Međutim, treba razgovarati, tražiti rješenja. Mislim da je rješenje u nekom kompromisu, jer ovo rješenje nije sigurno dobro ni idealno. Selmani smatra da je u redu da se problemi sustavno rješavaju, ali i da se mora razmišljati o tome tko sudjeluje u prometu. Ja se u načelu bavi zapravo javnim prijevozom i to je njegova suštinska uloga. Znači, ako Libertas nešto treba raditi, prvo da mora poboljšati kvalitetu javnog prijevoza, da nema onih pitanja zašto su nestale neke autobusne linije, a onda može eventualno razmišljati o nekim drugim opcijama. Smatra kako je pješački prijelaz na Pilama žarišna točka problema u gradu. Da već tu se radi na način da prometno redarstvo pomaže u regulaciji, da bi tu regulaciju trebalo prilagoditi u nekim intervalima, da se u nekom intervalu prvo propušta promet, a onda pješaci, a ne da se to radi nekako stihijski, jer smatramo da to stvara samo dodatne gužve i generira dodatne gužve. Uz sve, osvrnuo se Kristić na činjenicu kako žičara po zakonu mora imati mjesto pristupa za ukrcaj i iskrcaj gostiju, dok je autobusna stanica na žičari navodno vlasništvo tvrtke koja je njen vlasnik. Po pitanju ukrcaja i iskrcaja putnika na žičari, Sermani smatra kako sve to ovisi o cjelovitom prometnom rješenju. Ali treba, kažem, već razmišljati sustavno. Znači, promet je zapravo neko sustavno rješavanje nekakve cjeline, a kažem, tek onda kad se to promisli kroz sustavno, može se odlučivati o tome da li može ili ne može.
Kristić se za kraj pita hoće li sustav koji je pred implementacijom riješiti navedene probleme prometa u kontaktnoj zoni grada Dubrovnika. Smatra da je ključno da se svi dionici uključeni u ovu problematiku usuglase, te da se svi potencijalni operativni problemi dodatno razmotre kako bi provedba ovog projekta bila na zadovoljstvo svih zainteresiranih strana. A kad smo već kod prometa, vlada je na jutros održanoj telefonskoj sjednici vlade izglasala uredbu kojom dolazi do smanjenja cijena goriva. Koliko ćemo od srijede plaćati gorivo i zašto tek od srijede, zna kolega Pasko Tomaš. Vlada je smanjila trošarine i maksimalne marže na goriva. Ušteda koja je ostvarena zbog svih dosadašnjih intervencija vlade iznosi za benzin ukupno 2,28 kuna po litri, za dizel 2,72 kuna po litri, a za plavi dizel 1,42 lipe po litri. Dizel bi bez ovih mjera, dakle da nije bilo vladinih mjera, sutra na benzinskim postajama koštao 15,80 po litri, dok bi za litru benzina građani morali izdvojiti 15,78 kuna, a za plavi dizel 10,87 kuna po litri. Sutra će cijene na benzinskim crpkama biti iste kao i danas dok se ne provede vladina uredba. Nove cijene benzina iznosit će 13,5 kuna, dizela 13 kuna i 8 lipa, a plavog dizela 9 kuna i 45 lipa. Ove cijene za vozače vrijede od srijede. Imat ćemo sutra jedan dan pauze i onda ona stupa na snagu u srijedu. Dakle, sve ove cijene o kojima sam ja govorio će biti na benzinskim crpkama od srijede. Dakle, ovaj put iznimno ne od utorka, nego od srijede, jer moram imati pravno jedan dan pauze do stupanja ove nove uredbe na snagu. Nove cijene će biti na snazi 30 dana, a nakon toga će se ponovno procijeniti situacija i vidjeti što se još može učiniti, ističu iz vlade. Dakle, to su mjere koje je vlada donijela jutros i koje će od srijede biti na benzinskim crpkama i na taj način smo pomogli našim građanima u sljedeća dva tjedna. Onda ćemo vidjeti kakva će biti novo formirana cijena, a za mjesec dana, odnosno prije toga, ćemo procjenjivati kako dalje, ovisno o kretanju cijena na tržištu. Novom vladinom uredbom uvedene su i promjene kod obračunskog razdoblja. Do sada smo svaki utorak imali promjene cijene goriva, a u budući će obračunsko razdoblje biti 14 umjesto postojećih 7 dana. A velik broj hrvatskih građana mogao bi ostati bez vozačke dozvole, upozorila je koordinacija Hrvatske obiteljske medicine, te pozvala saborske zastupnike da reagiraju na predložene izmjene zakona po kojem bi o zdravstvenim sposobnostima vozača odlučivali obiteljski liječnici, koji bi bili dužni prijaviti policiji ako su ugrožene vozačke sposobnosti. To će, ističu, u tešku situaciju dovesti oko 2,5 tisuće obiteljskih liječnika i desetke tisuća pacijenata koji će ostati bez vozačke dozvole, čime se može ugroziti i funkcioniranje prijevoza, hitnih službi i opskrbe. Zakonski će se sva odgovornost prebaciti na liječnike kojima se propisuje kazna od 5 do 10 tisuća kuna. Ukoliko ne prijave pacijente MUP-u, te se može očekivati da će na liječnike nasrnuti i osiguravajuće kuće i teretiti ih za milijunske iznose. KOHOM će stoga po stupanju zakona na snagu preporučiti liječnicima da prijavljuju zabranu vožnje za sva zdravstvena stanja za koja procjene da bi mogla potpasti pod tu kategoriju, kao i u slučajevima korištenja određenih lijekova. Ističu i da vlada ni u jednom trenutku nije dala podatke o tome za koji je broj prometnih nesreća uzrok bilo zdravstveno stanje pacijenta ili lijekovi koje uzima. Resornom ministru Viliju Berošu zamjeraju što nije reagirao na ove probleme niti stao na stranu liječnika, nego umjesto toga ovih dana bombastično najavljuje obavezne sistematske preglede. No prođe li ovakav vladin prijedlog, pacijenti ne samo da se neće odazivati na sistematske preglede, već se neće svom liječniku javljati ni kada budu stvarno bolesni zbog straha da ne ostanu bez vozačke dozvole, ističu iz KOHOM-a.
Od danas Dubrovačka policijska uprava prelazi na ljetno radno vrijeme. Radno vrijeme sa strankama na upravnim poslovima u zgradi na adresi Vladimira Nazora 32 u Dubrovniku i policijskim postajama na području županije bit će od 7:30 do 14 sati. Izuzev utorka, kada će šalteri za građane biti otvoreni od 9 do 17 sati. A evo što još izdvajamo u današnjem dnevniku. Saga oko nabave novog broda za Lokrum konačno dobiva svoj epilog. O detaljima je za Dubrovačku televiziju progovorila ravnateljica javne ustanove Rezervat Lokrum Nikolina Grković, koja je komentirala suglasnost koju je dalo gradsko vijeće. Direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik Ivan Maslač komentirao kaos u europskim zračnim lukama. Osvrnuo se i na očekivanje sezone. Svakim danom je sve bolji i bolji, dakle, glavni dio sezone je skoro tu. Mi možemo biti zadovoljni što se tiče prometa, što se tiče svinja, pogotovo smo evo sad kako završio, a lipanj je, dakle, još bolji, popunjen zrakoplova u prosjeku, evo taj podatak je 79% u dolasku i odlasku, tako da možemo izraziti biti sad. Vozači autokluba Župa Dubrovačka nastavljaju pobjedonosni put stazama prvenstva Hrvatske na brdskim stazama. Osvojili 60 bodova u Skradinu. Maro Barović za DUTV komentirao rezultate i očekivanja od sljedeće utrke. Večeras od 20 sati ne propustite najgledaniju sportsku emisiju na DUTV-u. Time Out Davora Lopina. Do iduće sezone za Lokrum bi trebao ploviti novi brod. Suglasnost je dalo gradsko vijeće, sve nam je prokomentirala ravnateljica Lokruma Nikolina Grković. Saga oko nabave novog broda za Lokrum konačno dobiva svoj epilog. Nakon što smo početkom ožujka izvijestili kako je zbog nemara i nekvalitetnog izvršavanja više ugovorenih aktivnosti, javna ustanova Rezervat Lokrum raskinula ugovor s tvrtkama koje su trebale graditi taj brod, pokrenulo se pitanje financiranja, plaćanja penala, moguće tužbe DORH-u od strane jedne od te dvije tvrtke, ali i pokretanja nove javne nabave. Javna nabava je ubrzo i ponovljena, no samo je jedna tvrtka poslala svoju ponudu koja je iznosila 2,7 milijuna kuna više od procijenjene vrijednosti, no gradsko vijeće pak dalo suglasnost za sklapanje ugovora. O detaljima je za Dubrovačku televiziju progovorila ravnateljica javne ustanove Rezervat Lokrum Nikolina Grković, koja ističe kako je suglasnost bila očekivana. Znači, procijenjena vrijednost je bila nešto veća od 4 milijuna i 250 tisuća kuna. Damont je ponudio 6 milijuna i 960 tisuća kuna. To je veća vrijednost od procijenjene, međutim, od samog sklapanja prethodnog ugovora o javnoj nabavi se i dogodio nekakva rat u Ukrajini. To su neki uvjeti na koji nisu mogli utjecati. Još je i sa COVID-om došlo do porasta cijene materijala i samog kašnjenja i porasta cijene opreme. A samom danom suglasnosti smatra se kako je ugovor s tvrtkom Dalmont, koja će brod graditi, već sklopljena. Znači, ono što nama slijedi je ovaj tjedan u biti sastanak sa tvrtkom Dalmont Kraljevica i odmah već na prvom sastanku mi možemo krenuti s nekakvim zajedničkim izlaganjima što točno je navedeno u javnoj nabavi od koje stvari u biti ustanova želi, kako vidi taj broj, za što će služiti, u biti da predstavimo što ustanova radi i što će ustanova raditi kroz sa samim brojem. Ova tema na gradskom vijeću pokrenula dosta žustru i dugu raspravu, ali i otvorila mnoga pitanja, no Grković ističe kako su na vrijeme dostavili svu potrebnu dokumentaciju. Također, sami žalbeni postupak u prethodnom ugovoru je bio isto javno dostupan kao i prethodna dokumentacija. Ona je dosta ranije dostavljena vijećnicima. Bilo je dosta pitanja koje su bila u biti opravdana. Mislim da sam na sve pitanja korektno i odgovorila. Vi ste također pratili priču od samoga početka i evo, stvarno ne vidim da niti jedan vijećnik nije u biti dobio odgovor konkretno na svoja pitanja. Upravo je tvrtka Marina Studio, s kojom je raskinut ugovor nakon spornog prethodnog javnog natječaja, napominjala kako će Lokrum prijaviti DORH-u, no do danas prijava nije stigla.
To je opet volja pravne osobe hoće li pokrenuti tužbu ili prijavu DORH-u. Ja iskreno mislim da neće i da u biti sam raskid ugovora o javnoj nabavi je bio u potpunosti opravdan. Godinu dana traje zakonski rok od potpisivanja ugovora do početka gradnje, pa Grković tvrdi kako će novi brod sigurno uploviti u sljedeću sezonu. Koliko ja znam, sama izrada će krajati otprilike 2 mjeseca. Samo odobrenje nisam sigurna koliko će trajati, jer je to samo, na to može samo utjecati Hrvatski registar brodova, ali znači od 2.6. godinu dana je u biti rok za gradnju, tako da ćemo brod u biti dočekati u iduće sezone. A zanimljiv prijedlog tijekom rasprave dao je i DDS-ov vijećnik Perovićan. Odmah pokrenite nabavku i izradu novog broda, još jednoga. Ja se uopće ne šalim, jer je to lokalno potrebno. Grković po tom pitanju pak otvorena za napredak. Naši drveni brodovi su u izvrsnom stanju. Argos je isto također održavan redovno na remontu. Međutim, imamo sad 4. brod koji će raditi u biti poveznicu arboretuma Lokruma i arboretuma i Lokruma, ali kažem, u budućnosti bi bilo dobro razmišljati o izradi projektne dokumentacije, o jednom energetski učinkovitom brodu koji će biti u pripravnosti kada, ako u slučaju da zatreba. Pa bi prijedlog vijećnika Vićana u budućnosti ipak mogao ugledati svjetlo dana. No Grković dodaje kako je ipak prioritet nakon dugotrajne i teške priče s dvije javne nabave konačno realizirati 4. brod koji bi početkom sljedeće sezone trebao zaploviti prema Lokrumu. Na europskim aerodromima danima vlada neviđeni kaos. Više od 1000 putnika u zračnoj luci Dublin prošli tjedan poljubilo je vrata aviona. Redovi za ukrcavanje bili su predugi zbog čega su propustili svoje letove. Kaotičnom ljetu na aerodromima svjedočimo diljem Europe i Sjedinjenih Američkih Država. Stručnjaci ovo opisuju kao savršenu oluju jer nakon pandemijskih mjera odjednom svi žele putovati. Upravo zbog tih mjera aerodromi i avioprijevoznici otpustili su mnogo radnika kojima ne uspijevaju pronaći zamjenu. Kakvo je stanje na Dubrovačkom aerodromu otkrio nam je direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik Ivan Maslač. Scene na europskim zračnim lukama dugo se nisu doživjele. Dolazi do toga da putnici zbog gužvi ne uspijevaju ući na let. Razlog navele ljudi po aerodromima prepisuje se popuštanju epidemioloških mjera. Provjerili smo utječe li tako stanje na Zračnu luku Dubrovnik. Što se tiče zračne luke Dubrovnik, mi nemamo tih problema. Eventualno dolazi do određenih sitnih kašnjenja koja nisu neuobičajena i za prijašnja vremena, tako da zračna luka Dubrovnik de facto nema nikakvih posljedica po pitanju nedostatka radne snage. Maslač ističe kako zračna luka Dubrovnik nema nikakvih posljedica što se tiče radne snage na Dubrovačkom aerodromu. Također kaže kako se nekada dogodi da avioni kasne, no za niti jednu kompaniju ne može reći da prednjači u kašnjenju. Nije da mi dobijamo detaljno izvješće zašto određeni kasne. Evo, dogodi se da nekad zakasni radi nedostatka posade uzrokovane COVID-om ili do neuspjeha opruživanja zrakova na odlazak zračnim lukama, ali manje više sve manje što u granicama normale. Trenutno stanje što se tiče prometa u zračnoj luci Dubrovnik je sve bolje i bolje. Glavni dio sezone je evo skoro tu. Mi možemo biti zadovoljni što se tiče prometa, što se tiče svibnja. Pogotovo smo evo zadovoljni kako je završio, a lipan je dakle, još i bolji. Popunjeno zrakoplova u prosjeku, evo taj podatak je 79%. U dolasku i odlasku, tako da možemo izraziti biti zadovoljni. No nisu gužve i problemi samo na europskim aerodromima. Američki avioprijevoznici otkazuju letove, a najavljeno je kako će otkazivati do 100 letova dnevno tijekom ljeta kako bi smanjili smetnje.
I stigli smo do sporta. Sandro Sukno u subotu je osvojio svoj prvi naslov pobjednika Lige prvaka u trenerskoj ulozi. Nakon što je njegov Proreko u napetom finalu odigranom u Beogradu svladao domaću momčad Novog Beograda sa 17-16 i to boljim izvođenjem peteraca. Proreko je postao prva momčad koja je nakon 14 godina uspjela obraniti naslov europskog prvaka. Uz Sandra Sukna trofej je osvojio i aktualni centar hrvatske reprezentacije Luka Lončar. U utakmici za treće mjesto mađarski Ferencvaroš je pobjedio Brešu s 14-12, a peta je Barceloneta pod vodstvom Elvisa Fatovića, koja je u subotu svladala Hanover s 14-12. Jug Adriatic Osiguranje osvojio je 8. mjesto, izgubivši u dvoboju za 7. poziciju od francuskog Marseja s 13-15. Vozači autokluba Župa Dubrovačka nastavljaju pobjedonosni put stazama prvenstva Hrvatske na brdskim stazama, piše župski portal Župčica. S jedno od najatraktivnijih staza državnog prvenstva sa 16. nagrade grada Skredina vraćaju se s novom pobjedom i svih 60 bodova i sada u ukupnom poretku imaju 35 bodova više od Dubrovnik Racinga. Bodove za župski klub donijeli su Matija Jurišić, Nihad Seferagić te Stipe Bekavac. U Skredinu su za župski klub vozili i Fahrudin Dolić, Ante Kriste, Denik Metović te Antonio Hernaut. Mi smo nastupili znači, sa 7 vozača, od tega smo imali 3 prva mjesta gdje smo uzeli maksimalni broj bodova. To su Jurišić, Seferagić i Bekavac. Imali smo 2 druga mjesta, Ante Kriste i Denik Metović, 1. i 3. mjesto Dolić. Jurišić je bio drugi, generalno Seferagić 5. To su jako vrhunski rezultati. Moramo pohvaliti da ljudi stvarno napreduju svake trke u trku. Evo, nekima je novi automobili. Evo, Ante Kriste je napravio vrhunsko vrijeme. Seferagić opet neki svoj rekord osobni. Čak Kristino vrijeme je, mislim, najbrže u toj klasi što je ikad bilo s tim takvim automobilom. Prezadovoljni smo sa svim tim. U petak se u sklopu Saveza sportova općine Župa Dubrovačka i u dani općine Župa Dubrovačka bilo proglašenje najuspješnijih sportaša gdje smo mi kao autoklub najbolju momčad dobili i naš mladi junior Matija Jurišić je najbolji sportaš u općini Župa Dubrovačka. Što sama i riječ govori njegove vožnje i to sve nemamo šta priča, on je vanzemaljac. Pa mi se borimo, kao i što sam uvijek rekao, mi želimo biti u top 3, međutim sezona je krenula vrhunski, više nego zadovoljni smo, nadamo se da ćemo nastaviti tako dalje i da ćemo se boriti za prvo mjesto. Sljedeća utrka je za 2 tjedna na Malačkoj poviše Splita, mi se nadamo da ćemo nastupiti isto također s 7 vozača i da će biti sve u najboljem redu kao i uvijek. Sve je spremno za novo izdanje tradicionalnog memorialnog tenis turnira Đuro Bokun. Na zemljanim terenima u Uvali Lapad igraće se u sjećanje na tenisača Dubrovnika, koji je poginuo u najžešćim granatiranjima na naš grad. U studenom 1991. mladi tenisač Dubrovnika Đuro Bokun imao je samo 11 godina kada je poginuo u najžešćim napadima na Dubrovnik. Upravo njemu u časti sjećanje tenis klub Dubrovnik organizira i ove godine turnir za uzrast do 14 godina. Turnir nama vrlo bitan i značajan i prijave su do srijede do 2 sata, a mogućnost odjava je dan kasnije, znači do 2 sata u četvrtak. I tek ćemo onda znati pravi broj igrača, koliko ih se prijavilo. Ovo je turnir drugog ranga, ističe Glavinić, koji će započeti 11. a prema informacijama trajati do utorka 14. lipnja. Znači, poslije državnog prvenstva, najveći rang, nadamo se da će biti veliki broj igrača, pogotovo iz Dalmacije, jer je to njima vrlo bitan turnir, pošto nakon završetka državnog prvenstva oni skupljaju bodove koji su im potrebni za dalje natjecanje. Na ovom tradicionalnom memorialnom turniru inače sudjeluje oko 50 tenisačica i tenisača iz cijele Hrvatske. Sutra će biti sunčano, ali nestabilno. U ovom tjednu moglo bi pasti i nešto kiše, svakako opširnije u vremenskoj prognozi.
prevladavat će sunčano. Ujutro mjestimice u unutrašnjosti uz mogućnost za kratkotrajnu maglu. Poslije podne sa zapada porast na oblake, te uglavnom na večer i u noći na srijedu kiša i grmljavina. Lokalno moguće i izraženi pljuskovi. Vjetar većinom slab, ponegdje umjeren istočni, prema kraju dana sjeveroistočni. Na Jadranu slaba i umjerena bura, od sredine dana jugozapadnjak, a na večer sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 12 i 17, na Jadranu od 18 do 24 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna u većini područja između 26 i 31 Celzijev stupanj. Hrvatske također pretežno sunčan, a uglavnom u noći umjerena na oblaka. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni, a valovitost mora poslije podne će porasti na umjerenu. Noć će biti topla, a najviša dnevna temperatura zraka od 30 do 31 Celzijev stupanj. U gradu slične vremenske prilike. Prije podne će prevladavati oblačno, no u drugom dijelu dana razvedravanje, koje će potrajati i u noći. Ujutro će zapuhati sjeveroistočni i istočni vjetar u slabljenju. Temperatura zraka od 21 do najviših 25 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će biti više sunčanog vremena nego na kopnu, najprije na sjevernom dijelu, zatim i južnije, gdje su neverini mogući uglavnom krajem dana. Srijeda većinom sunčana, a u četvrtak je moguća prolazna ljetna kiša, no u petak već razvedravanje. Temperatura zraka u blagom padu, ali i dalje razmjerno toplo. Atmosfera će biti stabilnija nego prethodnog dana, pa će i mnogi meteoropati i kronični bolesnici osjetiti poboljšanje općeg stanja. Savjetuje se prilagoditi odjevanje temperaturnim uvjetima, uzimanje dovoljno tekućine i zaštite od UV zračenja. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!